Pa gledajte, sad vam bilo bi nefer da ja kažem da ja sad to tražim, u svakom slučaju ću podržat ćemo mi kolege iz SDP-a u tom traženju, jer mislim da je kolega Grbin to inicirao. Dakle, apsolutno se slažemo sa tim. To se nije promijenilo, evo, gotovo godinu dana i duže od toga. Zašto to Andrej Plenković neće napraviti? Pa zato što je izgubio kompas, vi vidite po njegovom nastupu, gdje on pokraj svih ovih afera, kako čovjek može nakon ovolikog broja ministara reći da on nije odgovoran? Kako možeš tražiti odgovornost niže rangiranog zato što nije imao pod kontrolom i tražiš njegovu odgovornost zbog kadroviranja, a ti sam zbog ovakvih promašaja u kadroviranju nisi odgovoran? Nažalost, ono što je najvažnije, što je duboko razočaravajuće za tako školovanog čovjeka, školovanog vani na području Europske unije, da ne postoji svijest odgovornosti prema državi i narodu, prema sustavu. Znači, najteži teret koji nam ostavlja u nasljeđe vlada Andreja Plenkovića je razorenost cjelokupnog sustava, devastiranost u jednom moralnom aspektu gdje je sve moguće, gdje je konsternacija za bilo koji zločinačko djelo više ne postoji. Jer su nas navikli kroz 30 i više afera o kojima pojma nemamo, kroz sve moguće razine od savjetnika za odnose s javnošću Andreja Plenkovića do ministara, potpredsjednika vlade, šetanje sa popisima tvrtki koje trebaju dobiti novce, afera Horvat Milošević i tako dalje. Znači, pomeli su ovaj sustav. Pomeli su ga u toj mjeri da je razvidno danas između rečenica koje predsjednik vlade Republike Hrvatske komunicira prema van, da mu je jako stalo napraviti distinkciju između procesuiranja od strane DORH-a i EPPO-a. Dotle smo došli. Znači, sve je palo, mi se moramo uzdati u EPPO da bi provodio istrage u interesu građana ove zemlje. Znači, ne možemo biti na većem, dubljem dnu nego što smo došli sa Andrejom Plenkovićem. I on pritom tvrdi da je on nevin. Ko u to može vjerovati?